Doslovno ono, znam za sebe, uz ujaka sam počeo se baviti poljoprivredom, službeno, jel da, ono, kažu svi papiri, pa od 2002. godine otvaram obiteljsko gospodarstvo, kad cijela priča krenila sa OPG-ima. 2006. otvorio je i poljoprivredni obrt, danas obrađuje 300 hektara zemlje, zapošljava 5 radnika i godišnje ostvaruje prometa između 3 i 4 milijuna kuna. Dosta novca se to vrti, samo je bitno ono što na kraju godine ostane. Nisu tu neki veliki iznosi za ono što mi sve radimo i ono kako je vani. Ja sam obišao cijelu Europu, čak sam u svijetu bio. Ono što rade u Europi, ja uzimam svoje gospodarstvo za primjer i uzimam gospodarstva neka vani, puno više novaca njima ostane. Ipak i smanje od očekivanog, Tonkovac u minusu službeno još do sada, kaže, nikada nije bio, što je ističe dokaz ozbiljnosti u poslu i vođenju gospodarstva. No ovakav primjer više je izuzetak nego pravilo. Dobna struktura domaćih poljoprivrednika i dalje nije ni blizu željenoj. Gotovo 50% hrvatskih poljoprivrednika starije je od 60 godina. Mlađih od 40 svega je 10%. Najstarija po tom pitanju je Splitsko-dalmatinska županija, a najviše mladih poljoprivrednika je u Osječko-baranjskoj. To je za pohvalu. S druge strane, čemu je to razlog? Razlog je tome što mi na području Osječko-baranjske županije nemamo se s ničim drugim baviti osim s poljoprivredom. Poljoprivreda je ta jedina od koje možemo živjeti i preživjeti. Iako je daleko od sređene, Dražan vjeruje u hrvatsku poljoprivredu kao i u turizam, o kojima se, kaže, nažalost, još uvijek samo deklarativno govori kao o strateškim gospodarskim granama umjesto da se krene u njihov konkretni razvoj.